Skipovac do rata veliko selo danas ima tek 20-ak domaćinstava u kojima godinama nema ni jednog djeteta. Tužna priča sela koje umire podstakla i vladiku Zvorničko-Tuzlanskog Hrizostoma da bude prvi vladika u posljednje dvije decenije koji služi liturgiju u ovom trebavskom selu. Borio su se ljudi vrati na svog ništa kao što i drugi vraćaju, muslimani naročito, da se vraćaju na svog ništa, da se vraćamo na svoje ognje, da obnovimo naše kuće, naše svetinje, da čuvamo naša groblja i da osvećujemo ovu zemlju našim životima. I drago mi je da su ipak danas se dosta svijeta odazvalo i došao, kao što vidite, puno je svijeta došlo. O tome kako Skipovac danas izgleda, a kako je nekada izgledao, govori sveštenik Mirko Jokić, kao i predsjednik zavičajnog udruženja Skipovljana Božo Kostić. Za vrijeme rata i ratnih sukova, 90% i više je srpskog naroda odavde iz Skipovca protjerano sa svojih vjekovnih ognjišta, tako ovo što je ostalo. Bavi se poljoprivredom, održava vjeru, crkvu, podržava državu, poteško. Naselje koje je nekad u nekog vremena bio puno kuća, puno mladosti, puno života, danas, a i prije rata je krenulo neko raseljavanje zbog nekih ekonomskih prilika, a ovo sadašnje vrijeme kako se nalazi Skipovac u sadašnjem stanju je posljedica ovih ratnih zbivanja gdje je raseljeno 80% stanovništva. Ostalo je 10-15 kuća u Donjem Skipovcu i ovdje oko crkve, a ono je sve negdje živi u okolini, Doboju, Modrijući i neke dalje. Crkva u kojoj je služena današnja liturgija bila je od 1875. jedna od 12 crkava u Bosni i Hercegovini koja je služila i kao škola, a posle je škola dobila i objekat u kojem je nastavu pohađalo preko 350 učenika. Danas Skipovac ima samo srušenu školu kao uspomenu na život koji je nekada bujao u ovim krajevima.